Pozdrav, ja sam inspektor Mihael, danas na pregledu imamo Volkswagen Passata iz 2017. godine sa pređenih 141.000 km. Radi se o 1.6 dizelskom motoru uparenom sa 600-stupanjskim mehaničkim mjenjačem. Auto ima 88 kW. Što se tiče stanja auto u generalno jako dobrom stanju, manje oštećenje iza na zadnjem braniku. Što se tiče dodatne opreme, na autu bih izdvojio prednja svjetla za maglu te cornering light, dakle kad se okrene volan pale se i ova pomoćna svjetla koja obasjavaju sa strane. Naravno, prednje parking senzore, sa bočne strane bih izdvojio aluminijske felge, naravno krovni otvor, zatamljene šajbe, te od iza bih izdvojio zadnja LED svjetla i parking senzore. Što se tiče GPK-a, veliki prostoran kao u svakom Passatu, ovdje imamo mogućnost spuštanja zadnje klupe te dolazi sa kitom za zatvaranje guma. Također zatvara se elektronski. Što se tiče generalnog stanja vozila unutra, vozilo je jako uredno. Radi se o bijelom interijeru u tkanini. Iza imamo individualnu klimu, te imamo sjenila na prozorima. Što se tiče prednjeg kraja, vozilo dolazi sa sva četiri elektronska podizača, te elektronskim sklopnim i podesivim zrcalima. Imamo Aero Comfort sjedalo, dakle moguće lumbalnu potporu namjestiti. Vozilo smo također provjerili našim dijagnostičkim, našim mjeračem laka, te nismo otkrili nikakve nedostatke. Vozilo smo također provjerili našim dijagnostičkim uređajem, te nismo otkrili nikakve nedostatke, sad ćemo ga i upaliti. Što se tiče unutrašnjosti, vozilo dolazi još sa automatskom klimom, GPS ili navigacija, te start-stop sustavom. Vozilo je također opremljeno automatskim svjetlima i adaptivnim tempomatom. Vozilo će biti objavljeno putem Neostara, te ga je moguće kupiti putem financiranja i ostvariti garanciju. Vidimo se na pregledu. Pozdrav!